za kršćane koji nisu podučeni o evanđeoskim istinama, a jako ih je mnogo, reći život vječni znači da postoji jedan drugi život koji dolazi nakon što zauvijek zatvorimo oči za ovaj svijet. Mora se reći da je vjerovanje u drugi život već nešto pozitivno. Mislim da je kleru poznata činjenica da ovaj naraštaj ne vjeruje u neki drugi život. Kažu mi da se u SAD-u 70% mladi deklarira ateistima. Što će biti od budućeg naraštaja? Dobro, a što je život vječni za kršćane koji žive odraslu rasvjetljenu vjeru? Za njih život vječni znači imati i živjeti isti Božji život. Božji život je vječna ljubav, što treba činiti da bi se postalo i bilo ljubav. Treba primiti Isusa Krista u svoj život. Primiti Isusa Krista znači angažirati se oko vršenja njegovog nauka o ljubavi prema Bogu, prema sebi samima i bližnjemu. Ako živimo u Isusu, s njime i za njega, Otac će nam darovati Duha Svetoga koji nas ispunja nadnaravnom ljubavlju koja se zove život vječni. Život vječni je već prvina raja, gdje ćemo vidjeti trojstvo licem u lice. Je li u tebi ova želja za životom vječnim? Što činiš da bi ga zadobio? Amen.